Što to podrazumijeva, kakva je to, kako je to natjecanje, što ste sve uložili, koliko možda vježbe i odbica je? Pa sitnica, 30 godina iskustva. Natjecanje podrazumijeva sažetak vojničkog poziva. Princip psihofizičke pripreme i taktičko-tehničke značajke. Znači, očekuje se poznavanje vojnih taktika procedura i poznavanje i vrhunska fizička priprema. Natjecatelji prolazili ove godine su prolazak kontaminiranog zemljišta. Ali najveći dio svoje profesionalne karijere proveo sam u Pumama. Stoga bih volio da je ova pobjeda služi na čast i ponos svim bivšim i svim sadašnjim Pumama. A neka bude poticaj i motivacija svim budućim pripadnicima gardijske okolo mehanizirane brigade, a posebice svim budućim kumama. Uvijek prvi.